Hrvatska brdsko-biciklistička reprezentacija odradila je početkom siječnja zimske pripreme na području oko Benkovca pod vodstvom trenera Hrvatskog biciklističkog saveza profesora Roberta Pečnjaka. Na pripremama su sudjelovali najbolji sportaši koji sudjeluju u krosu i maratonu. Među njima bili su i Đani Simčić, Filip Turk, Sanjin Sirotić, Robi Šujević te hrvatske reprezentativke Iva Božac i Antonela Ferenčić. Program priprema organiziran je u suradnji s Hrvatskom vojskom. Pripremali su se i perspektivni cestovni biciklisti. Tijekom ožujka u Brodarici su pod vodstvom profesora Pečnjaka i izbornika juniorske cestovne reprezentacije Predraga Jokića održane pripreme na kojima su sudjelovali najbolji hrvatski cestovni biciklisti. Naši su, dakle, odradili pripreme, a sezona biciklističkih utrka polako, ali sigurno započinje. Provjerite kalendar natjecanja na www.hbs.hr i vidimo se na jednoj od njih.